Poreč je naš dom. Grad koji raste, razvija se i diše zajedno sa svojim ljudima. U posljednje 4 godine Poreč je 2 put proglašen gradom s najboljom kvalitetom života u Hrvatskoj. I to nije samo priznanje na papiru, to je rezultat rada, vizije i zajedništva. Od prvog dana naš je cilj bio jasan. Poreč mora biti grad u kojem se živi dobro, u kojem djeca imaju sretno djetinjstvo, mladi vide budućnost, obitelji osjećaju sigurnost, a stariji dostojanstvo. Poreč je grad raznolikosti. Od mora do sela, od centra do sveukupno 53 naselja u zaleđu. Ta širina nosi izazove, ali i veliku odgovornost. Zato razvoj ne gledamo kroz centar, već kroz cijeli grad. Vodimo brigu da svi imaju ono što im treba: škole, vrtiće, prometnice, društvene domove, javni prijevoz, sadržaje za djecu i starije, jer nitko ne smije biti zaboravljen. Nikada se u Poreču nije više ulagalo u vrtiće nego danas. U posljednjih nekoliko godina izgradili smo čak 5 vrtića. Uskoro završavamo 2 nova za čak 300 djece u Novoj Vasi i Varvarima. Danas možemo s ponosom reći: svako dijete u Poreču ima svoje mjesto u gradskom vrtiću. A naše odgojiteljice i odgojitelji imaju plaće kakve zaslužuju, najviše u Istri, jer briga za djecu temelj je društva. Znamo da bez doma nema sigurnosti. Zato smo uložili u stambeno zbrinjavanje, posebno za mlade obitelji i deficitarne kadrove. Više od 30 obitelji riješilo je stambeno pitanje uz pomoć gradskih programa. Proveli smo i anketu među građanima, jer želimo slušati želje građana. Spremni smo za nove modele koji su oni odabrali: dodjelu zemljišta i gradnju stanova za dugoročni najam, za što su sredstva već rezervirana, a zemljišta osigurana. Kvaliteta života mjeri se i infrastrukturom. U protekle 4 godine izgradili smo više od 22 km kanalizacijske mreže. Više od 2200 ljudi prvi je put spojeno na sustav. Počelo je i širenje mreže širokopojasnog interneta, jer digitalna povezanost danas je jednako važna kao i prometna. Izgrađena je i međuobilaznica koja spaja Vukovarsku ulicu sa zonom Facinka i školom Finida. Preostaje još posljednja faza od škole Finida do naselja Gulići. Kada bude gotova, Poreč će imati 3 prometna prstena. To znači manje gužvi, više sigurnosti i bolju povezanost, pogotovo u vršnim trenucima. Uveli smo pilot projekt gradskog prijevoza, prvi nakon Pule u Istri. Električni autobus povezuje naselja sjevernog dijela grada s centrom, a uskoro dolaze još 2, za smjer Poreč-Baderna i sva naselja na toj ruti, kao i za južni dio. Za nekog je to samo autobus, za nas je to dostupnost liječniku, školi, trgovini, prijateljima. Naši stariji zaslužuju sigurnost i brigu. Zato smo pokrenuli proširenje gradskog doma za starije i uređenje stacionara. Cijena za naše Porečane ostaje najniža u Istri. Grad je povećao subvencije kako se cijena građanima ne bi povećala. Našim umirovljenicima subvencioniramo smještaj u domu i poludnevnom boravku, dopunsko osiguranje, organizirano medicinsku rekreaciju, dnevni boravak, obroke u kući, uvodimo božićnicu od 111 eura, isplaćujemo mjesečne naknade za one s manjim primanjima. Ne pomažemo jednom godišnje, pomažemo im svaki dan. Svaki grad ima dušu. Poreč je čuva, kroz svoju baštinu. Uložili smo najviše u kulturnu baštinu u ovom stoljeću. Obnovljeni su zavičajni muzej Poreštine, simbol Poreča, romanička kuća, a kontinuirano se obnavlja i naša Eufrazijeva bazilika, dio UNESCO baštine. Otvoren je dugo očekivani centar za posjetitelje La Mula de Parenzo i memorijalna kuća Joakima Rakovca. Uređena je gradska riva i marina, obavljena su istraživanja i pripreme za uređenje Marafora. Jer poštujemo prošlost da bi sigurno gradili budućnost. Poreč je grad sporta, i to s razlogom. Imamo 6 javnih sportskih dvorana i 2 privatne, preko 130 igrališta, nogometni kampus, atletske staze, pump track, obnovljena igrališta i dvoranu Veli Jože, stijene za penjanje i brojne terene za rekreaciju. Sadržaje za sve uzraste i sposobnosti. U sport, sportske klubove i infrastrukturu samo lani uložili smo 4,9 milijuna eura, najviše ikad.
Bili smo domaćini europskih i svjetskih prvenstava, a naši klubovi okupljaju tisuće djece i mladih. Upravo zato Poreč opravdano nosi titulu grada sporta, kojeg ćemo uvijek rado podržavati. Zato je pred nama daljnje širenje nogometnog kampusa, projektiranje bazena, energetska obnova dvorane Veli Jože i brojna druga ulaganja. Poreč je lani proglašen šampionom hrvatskog turizma. Poreč je ovom nagradom još jednom potvrdio svoj status vodeće turističke destinacije u Hrvatskoj. Kontinuirani razvoj, raznolikost sadržaja, izvrsnost usluge i jedinstvena kombinacija prirodnih ljepota, kulturne baštine i vrhunske infrastrukture izdvajaju Poreč, a stalna ulaganja i podizanje kvalitete vode nas u smjeru u kojem turizam nije sam sebi svrha. On mora služiti svima. Zato ulažemo u infrastrukturu, sadržaje i partnerski odnos s turističkim tvrtkama, malim iznajmljivačima i građanima. Poreč nije samo grad turizma, to je grad rada i poduzetništva, velike radne etike i stalnog napretka. Imamo gotovo 2000 poduzetnika i 1268 obrtnika. Zajedno zapošljavaju više od 12.000 ljudi. Gotovo svaki peti radnik u Istri radi u Poreču. To pokazuje snagu našeg gospodarstva i povjerenje koje ljudi imaju u ovaj grad. Zato ćemo nastaviti širiti naše gospodarske zone i omogućiti da u malom gradu kao što je Poreč, građani imaju sve što im je potrebno za kvalitetan život. Ali Poreč je puno više od velikih projekata, velikih manifestacija i velikih brojki u turizmu. Poreč ste vi, Porečanke i Porečani. Vi ste razlog zašto je Poreč ugodan, siguran i uređen grad za sretan i ispunjen život. Iza nas su konkretni projekti, a pred nama jasni ciljevi. Radimo stabilno, planski i odgovorno, u dogovoru s vama, našim sugrađanima, i na tome smo vam zahvalni. Nastavimo tako zajedno, za sigurno sutra, za naš grad. Per un futuro sicuro.